Milo Đukanović nije moj predsjednik, on je lopov, mafijaš i izdajnik. Prokomentarisao je predsjednik pokreta za promjene, Nebojša Medović, prisustvo predsjednika Crne Gore na zasjedanju Skupštine Ujedinjenih nacija. Kakva divna idila između vlade i Đukanovića, zajednički nastup na sjednici Ujedinjenih nacija. Đukanović i njegov ministar Radulović. Ova vlada nije vlada birača koji su glasali da Milo bude u Spužu, a ne u Njujorku. Ova vlada je sramota i zastiđe Crne Gore, poručio je Nebojša Medović na Twitteru. Podsjetimo sa Đukanovićem, na sjednici Ujedinjenih nacija je bio ministar Đorđe Radulović.